Nitko im nije mogao reći da će ispisati najslavniju povijest roda svoga. Bilo je među njima i seljaka, radnika, težaka, intelektualaca. Ljubav prema domovini, čestitost i siromaštvo bijahu njihov znamen. Zemlja im je bila sve. Umirali su i ubijali zbog nje. Zbog sna stara 900 godina. Uglavnom bijahu. Ivica Pešut rođen je 2. travnja 1963. godine u mjestu Vukšić, općina Benkovac. U Ministarstvu unutarnjih poslova Republike Hrvatske zapošljava se 5. kolovoza 1990. godine kao polaznik tečaja prvi hrvatski redarstvenik. Ivica se sa svojim bratom Srećkom i drugih 1800 hrabrih mladića iz cijele Hrvatske stavio na raspolaganje novoizabranoj hrvatskoj vlasti, ne razmišljajući o posljedicama kada je sve bilo upitno. Majka Ika ispratila 2 sina i 29.9.90. kad se ovdje u Vukšiću održava seoski fešta, njena 2 sina marširaju. Jedan ulazi sa mnom u Petrinju među 4.500 Šešeljevaca, a drugi Ivica odlazi s mojim zamjenikom Markačom u Dvor na Uni. Jer s Petrove gore se spustila bratija, Šešeljevci, 4.500 opkolilo policijsku postaju u Petrinji, razoružali sve, a isti toliki broj u Dvoru na Uni učinio to isto. Dobivam zapovjed kao zapovjednik tek formirane antiterorističke jedinice Lučko da vratim pod kontrolu hrvatskog MUP-a i policijsku postaju Petrinja i Dvor na Unu. Kako hrvatski redarstvenici u malom broju, ali razbiše prve četničke postrojbe koje su se spustile s Petrove gore u Petrinji i u Dvoru na Uni. I uhapsili i Opačića i Zelenbabu kao tadašnje saborske zastupnike, strpali u pržun i pokazali im da će to biti pravilo ukoliko nećeš poštivati hrvatsku demokraciju i osnovne vrijednosti, imat ćeš ozbiljan problem. Mogao sam to kao zapovjednik, jer ta odlučnost prvih redarstvenika koja je stala iza mene davala mi je novu snagu. Isto tako je u Dvoru na Uni moj zamjenik sa pomoćnikom Faberom i Ivicom učinio sa ostalih 30 mladića. Razbili su masu od nekoliko tisuća ljudi, preuzeli smo policijske postaje u svoje ruke, vratili oružje ono koje su nam oteli i naoružavali ostatak hrvatskih redarstvenika koji nisu imali dugo oružje da bi se mogli spremno oduprijeti svemu onome što su oni imali. Njihova žrtva za Hrvatsku imala smisao. I zato i Ivici i svima onima koji su na isti način imali svoj odnos prema Hrvatskoj i stvaranju samostalne države nikad ne možemo odužiti se, pa neka i ovo sjećanje na njega bude bar ona trunka zahvalnosti za sve što je dao, a dao je ono najviše što se dati može za drugoga.